Trenutno sve ide nekako po planu, malo smo imali strku prije 2-3 dana, sve smo uspjeli na vrijeme riješiti. Sad ljudi još uvijek trče, naravno radit će se dugo noć, ali festival će se otvoriti na vrijeme i krenut će sve kako treba. Danas se u 2 otvara kamp i ulaz, tako da se očekuje danas u 2 već masa ljudi koja kreće da zauzmu recimo hlad u kampu, najbolji dijelovi svega. Izvođači stižu danas, neki su već stigli, ostatak stiže kasnije, danas imaju tonske probe do kraja, mora se to odraditi, mora se sve spremiti. Tako da eto, danas mislim da će veći dio njih biti. Sutra prvi bendovi kreću u 5 popodne, to će sve trajati do 7 ujutro, očekuje se ogromna navala, prvi dan